Autoservis Balans je uspješno završio svoju poslovnu 2023. godinu, tokom koje je još više povećao svoj tržišni rejting. A u novu 2024. godinu ulazi sa proširenom vizijom u smislu praćenja najnovijih dostignuća u branši i primjenjivanjem istih u svom radu. Povodom dolaska nove 2024. godine, vlasnik autoservisa Balans iz Cazina želi mnogo zdravlja, sreće i poslovnog uspjeha svim svojim klijentima, prijateljima kao i sugrađanima.